Tako da mislim da je nevjerojatno neko iskustvo ovoga probati sinkronizirati, jer kao prvo imaš 1000 stvari na koje moraš paziti. Na to da imaš trajanje točno, da uspiješ naše slogove, naglaske, kompletno taj naš jezik ukomponirati u njihove engleske rečenice ili koji god jezik da sinkroniziraš. I onda nakon toga imaš još zadatak zapravo dati neki život onda tom liku. Ne? Zapravo ti pružiš priliku nekome ko nije u dobi da razumije ostale jezike, da dobije priču kompletno. I to se ne može uopće uspoređivati da li je dobro sinkronizirati ili loš sinkronizirati. I onda u ovom filmu se zapravo prikazuje jako dobro to kako ljudi krivo biraju i kako ljudi dobro biraju i zašto je uvijek dobro na kraju dobro, a loše nije. Ti zapravo biraš to što će biti.